Molim tajnicu da najavi predmet. Tajnica, dobar dan, časne sude. Ovo je predmet IT95-11i. Tužitelj protiv Milana Martića. Sudac, zahvaljujem. Molim strane da se predstave. Optužba. Tužiteljica, dobar dan, časni sude. U ime optužbe, ovdje je naša referentica za predmet, gospođa Bowles, a ja sam Hildegard Erc-Reclav. Sudac, zahvaljujem. Molim stranu, molim obranu da se predstavi. Poštovani sudija, uvaženi tužioce, gospodo sudski saradnici, dame i gospodo novinari, ovo je moje prvo javno pojavljivanje pred Međunarodnim krivičnim sudom ovdje u Hagu, pa sam zbog toga dužan da vam se predstavim i to sa zadovoljstvom činim. Ja sam Strahinja Kastratović, advokat iz Beograda, sa izgovorom moga imena i prezimena imat ćete malo više muke, ali ga zbog toga ne bih menjao. Vodit ću tim koji će se brinuti o odbrani optuženog gospodina Milana Martića. Moj prvi saradnik i pravni konsultant bit će gospodin Marko Kastratović, to je ovaj mladić s leve strane. Namjerno ću prećutati godine svoje starosti, nadam se da ćete vi to razumeti i opravdati, ali ću vas obavestiti da se advokatskom profesijom bavim blizu 40 godina, koji će podatak svakako otkriti i ono što sam hteo da prećutim. Želeo bih još nešto da vam kažem, što mislim da je veoma značajno i što će imati uticaja na naš budući rad. U mom branjeniku, gospodinu Milanu Martiću i meni kao njegovom branioću, Sudac, gospodine Kastratović, nadam se da sve što imate za reći je u uskoj vezi sa ovim prvim pojavljivanjem pred sudom. Daću vam priliku da sada govorite o bitnim stvarima za prvo pojavljivanje pred sudom. Dakle, u ovom trenutku mi samo želimo čuti vaše ime i ime vašeg subranitelja. Mogu da samo zamolim da imam smetnje i da skrenim pažnju, imam smetnje sa slušalicama i da ne čujem sasvim dobro. Is that okay? Sudac, da li je sada sve u redu? Da li me čujete? Zamolio bih ako možete da mi ponovite ono što ste mi rekli. Malo čas i što nisam čuo. Krivi sam ovih slušalica, a ne moga sluha. Dakle, upravo sam vam kazao da se nadam da sve što imate za reći jest u uskoj vezi sa prvim pojavljivanjem pred sudom. Daću vam priliku, ukoliko imate nešto za reći, odnosno ukoliko je riječ o nečemu što je od bitne važnosti za prvo pojavljivanje pred sudom. Međutim, u ovom trenutku samo želimo znati vaše ime i ime vašeg subranitelja. Ja vam se zahvaljujem na ovoj opomeni, daćete mi mogućnost da nešto kasnije načinim nekoliko opaski koje će biti po mom uverenju duboko značajne za saradnju sa tužiocem, odnosno sa uvaženim sudom. Upravo zbog toga što mislim da postoje određena pitanja koje ćemo brže i lakše prevazilaziti ukoliko tako ukažem na samom početku. Na tu mogućnost. Hvala vam najljepša
Ja sam se predstavio onoliko kako sam mislio da je to dovoljno. Yes. Yes, there's one question I want to ask. Da, ima jedno pitanje koje bih vam htio postaviti. Da li ste vi branitelj optuženog samo za ovo prvo pojavljivanje pred sudom ili ćete biti branitelj tokom cijelog postupka? Ja sam branitelj gospodina Milana Martića od samog početka i nadam se da će ovo suđenje, ako me zdravlje posluži, biti do kraja njegov branilac. Sa onim timom koji ću ja odrediti ili koji sam već delimično odredio. Thank you very much. Zahvaljujem. Izvolite sjesti. Sada ćemo nastaviti sa postupkom prvog pojavljivanja optuženog pred sudom. Gospodin Martić, u skladu sa pravilom 62 postupka, pravilnika o postupku i dokazima. Gospodine Martić, molim vas ustanite. Can you hear the... Da li možete čuti postupak na jeziku koji razumijete? Your mic is not on. Niste uključili mikrofon. Da, razumijem se. Would you please give your full... Molim vas, možete li se predstaviti punim imenom i prezimenom i eventualno nadimkom? Ja sam Milan Martić i nemam nadimka. Very well. U redu. Kada ste rođeni i gdje ste rođeni? Rođen sam 18.11.1954. u Žagroviću, selo Žagrović, opština Knin. What is the address at which... Koja je bila vaša adresa prije no što ste uhapšeni? Moja adresa je bila u Srbiji, Vrnjačka Banja, Slatinski Venac 11B. Thank you. Hvala. Da li ste dobili optužnicu na jeziku koji razumijete i da li ste imali priliku pročitati optužnicu? Da, dobio sam je sada unazad 15 dana, ali dobio sam je i ranije. Znači imao sam priliku da je pročitam i da je razumijem. Do you understand its contents? Da li razumijete njezin sadržaj? Da, u potpunosti. Do you have opportunity? Da li ste imali priliku razgovarati o optužnici sa vašim braniteljem? Onoliko vremena koliko sam bio u kontaktu, o zadnjem kontaktu pre predaje tribunalu. Have you been advised of your... Da li ste obaviješteni o vašim pravima u skladu sa statutom i u skladu sa pravilnikom o postupku i dokazima ovoga suda? Obaviješten sam. Thank you, you may sit down. Hvala, izvolite sjesti. Anyway, I'll let madam... U svakom slučaju, zamolit ću tajnicu da pročita član 20 i 21 statuta koji se odnosi na pravila optuženog. Član 20. Početak i vođenje sudskog postupka. Pretresna vijeća moraju osigurati da suđenje bude pravično i ekspeditivno, te da se postupak vodi u skladu s pravilima o postupku i dokazima uz puno poštivanje prava optuženog i dužnu brigu o zaštiti žrtava i svjedoka. 2. Osoba protiv koje je potvrđena optužnica mora na temelju sudskog naloga ili naloga za hapšenje Međunarodnog suda biti pritvorena, odmah obavještena o optužbama protiv nje i prebačena na Međunarodni sud. 3. Raspravno vijeće će pročitati optužnicu, uvjeriti se da se poštuju prava optuženog,
potvrditi da optuženi razumije optužnicu i uputiti optuženog da se izjasni o krivici. Raspravno vijeće će zatim utvrditi datum početka suđenja. 4. Rasprava je javna, osim kada raspravno vijeće ne odluči zatvoriti raspravu za javnost u skladu s pravilima o postupku i dokazima. Član 21. Prava optuženog. 1. Sve su osobe ravnopravne pred Međunarodnim sudom. 2. Prilikom presuđivanja o optužbama protiv njega, optuženi ima pravo na pravično i javno suđenje uz ograde predviđene članom 22 statuta. 3. Optuženi se smatra nevinim dok mu se ne dokaže krivica u skladu s odredbama ovog statuta. 4. Prilikom presuđivanja o svakoj optužbi protiv optuženog, u skladu s ovim statutom, optuženi ima s punom ravnopravnošću pravo na sljedeća minimalna jamstva. A. Da na jeziku koji razumije pravovremeno i detaljno bude obaviješten o prirodi i razlozima optužbi protiv njega. B. Da ima odgovarajuće vrijeme i sredstva za pripremu obrane i komunikaciju s pravnim zastupnikom po vlastitom izboru. C. Da mu se sudi bez nepotrebnog odgađanja. D. Da mu se sudi u njegovoj prisutnosti i da se brani osobno ili putem pravnog zastupnika po vlastitom izboru. Da se, ako nema pravnog zastupnika, obavijesti o tom pravu. Te da mu se, kad god to zahtijevaju interesi pravde, dodijeli pravni zastupnik, a da pritom ne snosi troškove obrane ako za to nema dovoljno sredstava. E. Da ispita ili da se u njegovo ime ispitaju svjedoci koji ga terete, kao i da se svjedoci obrane dovedu i ispitaju pod istim uvjetima kao i svjedoci koji ga terete. F. Da ima besplatnu pomoć prevoditelja ako ne razumije ili ne govori jezik koji se koristi na Međunarodnom sudu. I G. Da ne bude primoran svjedočiti protiv sebe, niti priznati krivicu. Sudac, gospođo tajnice, molim vas da pročitate optužnicu. Tajnica, da, časni sude. Tužitelj Međunarodnog suda protiv Milena Martića. Tužitelj Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, sukladno ovlastima iz člana 18 statuta Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, dalje u tekstu statut suda, optužuje 1. Od ljeta 1991. Oružane snage Republike Hrvatske, HV, sudjeluju u oružanom sukobu s oružanim snagama samoproglašene Republike Srpske Krajine, ARSK. Od početka rata u ljeto 1991. do kraja iste godine, ARSK je uz pomoć Jugoslavenske narodne armije, poznate kao JNA, porazila HV u brojnim borbama te preuzela nadzor nad približno 1/3 teritorije Republike Hrvatske, uključujući dijelove istočne i zapadne Slavonije i Krajinu.
Nakon prekida vatre u siječnju 1992. zaštitne snage Ujedinjenih naroda, UNPROFOR, raspoređene su u područjima koja je držala ARSK. Jedno od područja koje je ARSK držala u zapadnoj Slavoniji bilo je zapadna zona Ujedinjenih naroda, poznata i kao sektor Zapad, koji je ostao pod nadzorom ARSK-a do 1. svibnja 1995. Dana 1. svibnja 1995. HV je napala snage ARSK-a u sektoru Zapad i potisnula snage ARSK-a prema jugu preko rijeke Save u dio Bosne koji drže Srbi. Milan Martić, predsjednik samoproglašene Republike Srpske Krajine, za odmazdu je izdao zapovjed vojnim snagama ARSK-a da napadnu tri hrvatska grada, uključujući i Zagreb, glavni grad Republike Hrvatske. Na raketu Orkan, dalekometno oružje, mogu se staviti razne bojeve glave s određenim namjenama, razaranje vojnih ciljeva ili ubijanje ljudi. Kada se na Orkan stavi kazetna bomba, kako je korištena u napadu na Zagreb, ovo oružje postaje oružje za uništenje žive sile kojemu je jedina svrha ubijanje ljudi. Dana 2. svibnja 1995. oko 10 sati i 25 minuta po zapovjedi Milana Martića na središnji dio Zagreba ARSK je ispalila rakete tipa Orkan s kazetnim bombama kao bojevim glavama, što je prouzročilo smrt i ranjavanje civila u Zagrebu. To je bio protuzakoniti napad na civilno stanovništvo i građane kao pojedince. Dana 3. svibnja 1995. oko 12 sati i 10 minuta po zapovjedi Milana Martića, ARSK je na središnji dio Zagreba ponovno ispalila rakete tipa Orkan s kazetnim bombama kao bojevim glavama, ponovno prouzročivši smrt i ranjavanje civila u Zagrebu. Ovo je također bio protuzakoniti napad na civilno stanovništvo i građane kao pojedince. Optuženi Milan Martić je rođen 18. studenog 1945. u blizini Knina. Nemojte mi još dodavati godinu. Okay. I stand corrected by the... Prihvaćam ispravku optuženog. Dakle, Milan Martić je rođen 18. studenog 1954. u blizini Knina u Hrvatskoj. Završio je školu za policajce u Hrvatskoj i bio viši inspektor Hrvatskog ministarstva unutarnjih poslova. U siječnju 1991. Milan Martić je imenovan za načelnika unutarnjih poslova samoproglašene RSK. Na istu je dužnost ponovno postavljen godine 1993. a u veljači 1994. je postao predsjednik samoproglašene RSK. Trenutačno boravi u Kninu, glavnom gradu samoproglašene RSK. Opće postavke optužnice. U vremenu na koje se odnosi optužnica, u Republici Hrvatskoj je trajalo stanje oružanog sukoba. U vremenu na koje se odnosi optužnica, žrtve spomenute u optužnici bili su civili pod zaštitom ratnih zakona i običaja. U vremenu na koje se odnosi optužnica, Milan Martić je bio dužan pridržavati se zakona i običaja koji reguliraju vođenje rata. Optužbe. Točka 1.
Dana 2. svibnja 1995. Milan Martić je kao predsjednik samoproglašene RSK svjesno i namjerno zapovjedio protuzakonit napad na civilno stanovništvo i građane Zagreba kao pojedince, što je prouzročilo smrt najmanje 5 građana i brojna ranjavanja civilnog stanovništva i građana Zagreba kao pojedinaca, te je time Milan Martić prekršio ratne zakone i običaje, što je zločin prema članovima 3 i 7.1 statuta suda. Odnosno, točka 2. Dana 2. svibnja 1995. Milan Martić je kao predsjednik samoproglašene RSK znao ili imao razloga znati da neka podređena osoba u Arsku namjerava počiniti i da je počinila ratni zločin, odnosno izvršila protuzakoniti raketni napad protiv civilnog stanovništva i građana Zagreba kao pojedinaca, te je Milan Martić propustio poduzeti potrebne i odgovarajuće mjere kako bi spriječio napad i propustio kazniti počinitelje napada, što sve predstavlja kršenje članova 3 i 7.3 statuta suda. Točka 3. Dana 3. svibnja 1995. Milan Martić je kao predsjednik samoproglašene RSK svjesno i namjerno zapovjedio protuzakonit napad na civilno stanovništvo i građane Zagreba kao pojedince, što je prouzročilo smrt najmanje 2 građana i brojna ranjavanja civilnog stanovništva i građana Zagreba kao pojedinaca, te je time Milan Martić prekršio ratne zakone i običaje, što je zločin prema članovima 3 i 7.1 statuta suda, odnosno točka 4. Dana 3. svibnja 1995. Milan Martić je kao predsjednik samoproglašene RSK znao ili imao razloga znati da neka podređena osoba u Arsku namjerava počiniti i da je počinila ratni zločin, odnosno izvršila protuzakonit raketni napad protiv civilnog stanovništva i građana Zagreba kao pojedinaca, te je Milan Martić propustio poduzeti potrebne i odgovarajuće mjere kako bi spriječio napad i propustio kazniti počinitelje napada, što sve predstavlja kršenje članova 3 i 7.3 statuta suda. Sudac, zahvaljujem tajnici. U skladu sa pravilom 62 pravilnika o postupku i dokazima ovog suda, optuženi ima pravo da se izjasni da je kriv ili da nije kriv po svakoj točki optužnice danas ili unutar 30 dana od prvog pojavljivanja pred sudom. Ukoliko optuženi u tom roku se ne izjasni o optužnici, raspravno vijeće će u njegovo ime unijeti u zapisnik da se izjasnio da nije kriv. Gospodine Kastratović, is your client ready? Da li je vaš klijent spreman da se danas izjasni o krivici? Da, ali jednom opštom frazom, da li je kriv ili nije kriv, ne upuštajući se u meritorno objašnjavanje razloga za jedno ili za drugo. Dakle, on će odgovoriti na vaše pitanje.
Yes. U redu. Gospodine Martić. Ja ću sada ponoviti svaku od točaka optužnice koje se iznose protiv vas. I potom ću vas pitati da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi po svakoj od optužbi. Vaš odgovor u svakom slučaju treba glasiti kriv sam ili nisam kriv. Da li to razumijete? Very well. U redu. Pa onda počnimo. Točka 1 sadrži optužnicu za napad na civile od 2. svibnja 1995. u smislu kršenja ratnih zakona i običaja i tu se tvrdi da ste vi to naložili. Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Ne osjećam se krivim. Točka 2. Ovdje vas se optužuje alternativno po zapovjednoj odgovornosti za protuzakoniti napad na civile 2. svibnja 1995. u smislu kršenja zakona i običaja rata. Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Ne osjećam se krivim. Točka 3. Sadrži optužbu za protuzakoniti napad na civile 3. maja 1995. u smislu kršenja ratnog zakona i običaja i tu se tvrdi da ste to vi naložili. Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Ne osjećam se krivim, a dalje obrazloženje da će moj branioc. Zbog čega sam taj čin počinio. Count four. Točka 4. Ovdje vas se optužuje alternativno za zapovjednu odgovornost za protuzakoniti napad na civile 3. maja 1995. u smislu kršenja zakona i običaja ratovanja. Kako se izjašnjavate, da ste krivi ili da niste krivi? Ne osjećam se krivim. Thank you, sir. Zahvaljujem, gospodine, izvolite sjesti. May the Madame Registrar take... Molim gospođu tajnicu da ima na umu da se gospodin Martić izjasnio da nije kriv po svim točkama optužnice. Tajnik dobiva uputstvo da odredi datum suđenja, a optuženi će za to vrijeme ostati u pritvoru. Postoji li još neko pitanje koje želi pokrenuti optužba? Izvolite, gospođo tužiteljica. Da, časni sude, ovdje zapravo imamo dvije stvari o kojima bismo htjeli govoriti. Prvo je informacija časnom sudu u vezi s objelodanjivanjem. Mi smo već danas dostavili popratne materijale na engleskom jeziku kao i transkript saslušanja prema pravilu 61, uključujući i dokumentarne dokazne predmete. Dakle, to je predsjedavajući sudac. Da li je to sve prevedeno na BHS? Tužiteljica, dostavljeni su materijali na engleskom jeziku, a prijevod na BHS uslijedit će u zakonskom roku. Druga stvar koju bih htjela reći jest da optužba ima namjeru izmijeniti optužnicu i to ne samo u vezi sa krivim datumom rođenja, nego i u vezi sa bitnim pitanjima. Predsjedavajući sudac, želim vas samo obavijestiti da je predsjednik suda mene odredio pred raspravnim sucem za ovaj predmet, prema tome sve možete u pismenom obliku dostaviti meni. Postoji li bilo što što bi obrana htjela pokrenuti u ovom trenutku? Izvolite, gospodine Kastratović.
Ja bih hteo u ime moga branjenika, gospodina Milana Martića, i u svoje lično ime, da izložim nekoliko bitnih opaski i nekoliko bitnih činjenica koje bi odredilo naš odnos prema ovom sudu. Ja, inače, u pravičnost ovoga suda verujem od onog časa od kada je moja zemlja, Srednja Jugoslavija, vraćena u članstvo Ujedinjenih nacija. Od tada ne pravim razliku između ovog suda i zemlje i sudova moje zemlje. Moj branjenik, gospodin Martić, osjećanje puno poverenja u ovaj sud stekao je nešto kasnije. Upravo onda, kada je nova demokratska vlast naše zemlje donela zakon o saradnji sa Međunarodnim krivičnim sudom. Od tog časa optuženi Martić smatra svojom građanskom dužnošću da sa punom vere pristupi ovom uvaženom sudu. Sudac, oprostite što vas prekidam, gospodine Kastratović. Morate razumjeti da sve što kažete treba prevesti na engleski i francuski jezik, dva službena jezika ovog suda. Zato vas molim da govorite sporije i da radite pauze nakon rečenica kako bi prevoditelji i kako bi zapisničari mogli uhvatiti sve što kažete. Oprostite što sam vas prekinuo, izvolite nastaviti. Samo izvinjavam, uvaženi sudija, i evo ovog puta ponovit ću samo ovu zadnju rečenicu. Od tog časa optuženi Martić smatra svojom građanskom obavezom da sa puno vere pristupi ovom uvaženom sudu, pretpostavljajući da je on dobronameran i objektivan, i da će u jednoj nepristrasnoj proceduri uz moju pomoć dokazati ono što mu je namera da dokazuje. Naravno, vi ste već odlučili da se gospodin Martić zadrži u pritvoru. Ja sam ne bih insistirao na ukidanje pritvora, upravo zbog toga što u ovom času smatram da to ne bi bio celishodan i opravdan predlog. Ono što ime još želim da vas uverim ili da vas obavestim, ja i gospodin Martić ćemo se potruditi da veoma brzo jednim pismenim podneskom odredimo sve stajne tačke naše odbrane, da odredimo ono što je sporno i što nije sporno, da ne bih pravili time veći problem od onoga čime bi sud bespotrebno opterećivali. Ja se nadam da ćemo mi oko mnogih pitanja pre sa tužiocem, pre nego što se dođemo do glavne rasprave, mnoga sporna pitanja razrešiti i već na glavnom pretresu imati samo ono što ostaje spor između nas. Ovo sam izgovorio samo zbog jedne jedine potrebe da vas uverim da nama nije stalo da se ovaj sudski proces odugovlači, jer mislimo da to ide na štetu i suda i pravde. Prema tome, u nama ćete imati saradnike koji će svakako pratiti proceduru onako kako je to pravilima predviđeno. To je sve što vam se i zahvaljujem se. Thank you. Sudac, zahvaljujem. Gospođo tužiteljice, iako ste ovo raspravno vijeće obavijestili da ste objelodanili sav popratni materijal, zbog zapisnika moram vas podsjetiti da prema pravilu 66 pravilnika o postupku i dokazima imate 30 dana za objelodanjivanje popratnog materijala uz optužnicu. A obrani, kažem, da će imati 30 dana za dostavljanje bilo kojeg preliminarnog podneska kada je dobila, odnosno nakon što je dobila sve popratne materijale u skladu sa pravilom 66 pravilnika. You may challenge the jurisdiction. Možete dovesti u pitanje jurisdikciju
suda, kao i dostaviti sve ostale podneske, kao i podnesak za privremeno puštanje na slobodu vašeg klijenta. For the expeditious preparation of the case. Kako bi suđenje bilo što brže pripremljeno, predraspravno zasjedanje bit će zakazano u roku od 120 dana od današnjeg dana u skladu sa pravilom 65 bis A. Mislim da je to sve za ovo današnje zasjedanje. Ja sada proglašavam zasjedanje završenim. All right. Molim, ostanite.